Zdravo svima, dobrodošli na kanal Rahat Lokumi. Noćna šetnja kroz Gračanicu donosi posebnu čaroliju. Ulice su tiše, a svjetla stvaraju predivnu atmosferu. Osjećaj mira i spokoja može biti osvježavajući, posebno nakon napornog rada, pa mi recite kako se vi osjećate kada šetate noću. Evo prilike da podijelimo s vama neke kadrove dok smo šetali i ovo su baš predproljetni dani, divni za šetnju, za odmor i da se razbistri. Kao što sam i rekla, noćne šetnje mogu biti odličan način za opuštanje i razbistrivanje misli. Važno je naravno biti svjestan svoje okoline i birati sigurne staze. A u Gračanici postoje prelijepe staze i park koji su idealni za noćne šetnje. Pišite mi kako to izgleda u vašem gradu. Dok šetate noću možete čuti zvukove koje tokom dana možda ne primijetite. Šum lišća ili daleki zvukovi grada. Evo, u našem slučaju bio je to šum i žubo rijeke. Ovi zvuci mogu biti umirujući i pružiti osjećaj povezanosti s prirodom. Noćna šetnja može biti oblik meditacije, fokusiranje na korake, disanje i okruženje može pomoći u smanjenju stresa i anksioznosti. Može biti prilika za inspiraciju. Dok hodam, i ako ne meditirate, može i da bude jedan dio molitve. Uglavnom, čovjek osjeća neki mir od cjelokupnog nakupljanja stresa tokom dana, buke, ljudi oko vas i tih vanjskih uticaja na spoljni i unutrašnji dio čovjeka. Mnogi studije su pokazale da šetnja može poboljšati kreativnost i produktivnost. Kada se krećemo, naš mozak postaje aktivniji što može dovesti do novih ideja i rješenja. Zato je dobro povremeno napraviti pauzu i prošetati kako bismo osvježili misli. Šetnja na otvorenom omogućava nam da se povežemo s prirodom. Osjećaj svježeg vazduha, zvukovi ptica, miris cvijeća, žubor vode nas mogu umiriti i donijeti osjećaj sreće. U današnjem ubrzanom vremenu važno je pronaći vrijeme za sebe. A kada smo kod Gračanice, Gračanica ima prelijepe historijske znamenitosti koje noću izgledaju drugačije. Noćne šetnje su također prilika za susret s ljudima iz zajednice. Noćne šetnje mogu biti inspirativne za kreativne duše. Mnogi umjetnici i pisci koriste noć kao izvor inspiracije. Možeš podijeliti svoja osjećanja i
istaknuti nešto što je bilo potisnuto u tebi. I tako, to bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste proveli vrijeme s nama. Ako vam se dopada ovaj sadržaj, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i podijelite svoje misli. Naravno, radujemo se vašim komentarima i jedva čekamo da se ponovo vidimo u sljedećem videu. Do tada puno pozdrava za vas.